Bit će teška borba za osječki košarkaški klub u povratničkoj sezoni Premier lige, pokazao je to u uvodu sezonu. Nakon 5 odigranih kola Osječani još nemaju pobjedu, a novi poraz doživjeli su od Alkara u Sinju rezultatom 84-74. Brokeri su dobro otvorili utakmicu i prvih 6 poena zabio je Robert Kujundžić. Igralo se dosta izjednačeno, a prva četvrtina otišla je na stranu Osječana s jednim košem prednosti. U nastavku susreta domaćin je bio bolji u skoku, žuti iz Osijeka su imali puno izgubljenih lopti, pa su drugu četvrtinu domaćini dobili sa 14 koševa razlike i stekli dobru prednost na odmoru. U 25. minuti brokeri su napravili preokret, smanjili su zaostatak na 3 poena, imali su priliku i za vodstvo, no uz promašenu tricu Alkar je brzo uzvratio te iskontrolirao utakmicu do kraja. Sinjani su držali vodstvo i na kraju slavili sa 10 koševa razlike. U ekipi Osječana trenera Domagoja Kujundžića najviše poena zabili su Toči Kueno 22 te Robert Kujundžić 18 ubačaja. Osječani su na 12. posljednjem mjestu na ljestvici sa svih 5 poraza, a u sljedećem kolu im u Gradski vrt dolazi momčad Zaboka i to već u srijedu od 18 sati. Zabok ima 2 pobjede i 3 poraza, ali domaćin će imati imperativ pobjede na svom terenu, pa ih sasvim sigurno očekuje nova teška utakmica. Prava prigoda da u većem broju dođu gledatelji u malu dvoranu Gradski vrt i podrže Osječane u nastojanju da ostvare prvu pobjedu u najjačem rangu hrvatske košarke.